gospodin Ante Grdić-Jurić, 100% invalid Domovinskog rata i gospodin Tadija Mić, otac dvoje poginulih hrvatskih branitelja. Tiho baš na prstima. Bojim se da me zalubim glasno vratima. Vaš dan grada, sutrašnji blagdan Male Gospe, kak mi Zagorci velimo, Mala Meša. Neka vam bude sa srećom. I hvala vam za ovaj trenutak da mogu se obratiti našem prvom predsjedniku, doktoru Franji Tuđmanu, čiji sam suradnik bio dugo godina i izbliza gledao i doživljavao na koji način je donosio odluke, na koji način je volio svoj hrvatski narod i na koji način je odlučivao u najtežim trenucima i donosio uvijek prave odluke koje su na kraju dovele do toga da smo stvorili Hrvatsku državu. Što smo iz istog kraja, a sretan sam što sam danas u sredini od potječe novi predsjednik Hrvatske demokratske zajednice, dr. Ivo Sanader, čovjek koji vas dostojno zamjenjuje na tom mjestu. Ali posebno sam sretan i ponosan što ste vi Solinjanke i Solinjani našli za potrebu da postavite bistu tog velikog čovjeka ovdje u sredini svog grada. Hvala vam, dragi prijatelji, hvala vam na tome jer ste time odali počast svim braniteljima koji su iza tog čovjeka, prvog hrvatskog predsjednika, krenuli u borbu za Hrvatsku državu. Hvala vam.